zatražilo od USKOK-a i Županijskog suda u prepisku između Marka Milića i Krunoslava Jakupčića, pa USKOK kaže da to nema i da su odnosno proslijedili Županijskom sudu. Županijski sud nam odgovara danas da oni to imaju samo na optičkom mediju, ali ne i u tekstualnom obliku, pa to eto ne mogu poslati u tom obliku. Kako vam to zvuči? Pa ko da nemaju printer. Tak mi to zvuči, jer kao s optičkog medija možeš nešto staviti na printer i onda imaš u isprintanom obliku. A s optičkog medija možeš i preko maila slati, ono, atačiraš dokument, pa to zvuči kao da ne bi ni e-mail imali ili kao da nemaju čitač optičkog medija, što se nadam da imaju. Naravno da je to neko izvlačenje iz situacije, ali vrlo nemušto, jer mislim, to da je nešto na optičkom čitaču zaista ne može biti nikakvo opravdanje da se ne da ta informacija. Može li se to smatrati pokušajem sabotaža povjerenstva koje je na taj način spriječeno odlučivati o predmetu ako nema te poruke koje trebaju da bi odlučili? Pa to je još jedan dokaz koliko institucije u Hrvatskoj ne funkcioniraju, koliko nezavisne institucije ne funkcioniraju, pa ne samo u odnosu na druge grane vlasti, nego i jedne prema drugima. Mislim, to nije prvi puta da primjerice neovisna tijela kao što je povjerenstvo ili kao što su recimo pravobraniteljice, pučka pravobraniteljica, pravobraniteljice za ravnopravnost spolova, ne mogu doći do informacija od drugih tijela javne vlasti koja su im potrebna za obavljanje dužnosti. To je ono kontinuirana opstrukcija i vidi se zaista, ja to ponavljam, kao jednu od najgorih stvari koja nam se dogodila u zadnjih 7 godina, a to je uništenje institucija. Institucije je jako teško izgraditi. Nažalost, lako ih je uništiti. To smo vidjeli. Institucije, institucionalnoj kulturi, da bi bila dobra, da bi bila kvalitetna, treba 15-20 godina rada da bi nastala. A uništite, evo, u 2 mandata.